Pozdrav svim našim čitateljima i gledateljima. Nalazimo se u Širokom Brijegu gdje je danas održan jedan sastanak, rad udruga, odnosno koordinacije udruga, osoba s posebnim potrebama, a o svemu nešto više za sam uvod kao domaćin reći će nam Tatjana Kosa, predsjednica udruge Utjeha iz Knešpolja, Široki Brijeg. Prije svega pozdravljam bi, znači, sve slušatelje i gledatelje. Dnevno dva, ova posjeta je, tako reći, prva posjeta koordinatora programa i predstavnika Federalnog ministarstva rada i socijalne skrbi, a vezana je za implementaciju strategije za izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom. Znači, ta strategija je vezana za koalicije koje su se stvorile u federaciji. Koalicija ima 10. Znači, jedna od tih koalicija je koalicija Zajedno za život, što znači mi kao lider udruga Utjeha zajedno sa ostalim članima smo stvorili lokalni plan akcije u oblasti invalidnosti za našu županiju. Ovaj posjet je namijenjen u tom kontekstu da znači relevantno vide da koje su naše potrebe, šta smo uradili do sada, s kojim problemima se susrećemo i da li želimo mijenjati lokalni plan, da li smo voljni sudjelovati i na drugim projektima u stvari na strategiji dalje. Što nam može reći gospodin Fikret Zuko, koordinator cijelog programa, odnosno projekta? Prije svega, srdačno se pozdravljam. Ja sam danas ovdje došao u ulozi koordinatora za implementaciju strategije za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine zajedno sa gospodom iz Federalnog ministarstva s ciljem da na neki način pojačamo aktivnost u cijeloj federaciji pa i na području ove županije. Kad govorim aktivnost, mislim na aktivnosti koje imaju za cilj da se u cijeloj federaciji stvore adekvatni uvjeti za funkcionisanje osoba s invaliditetom i da se stvore pretpostavke za ostvarivanje njihovih osnovnih ljudskih prava. Strategija je usvojena prije 3 godine. Ona ove godine na neki način završava se. Nažalost, ne možemo biti zadovoljni s onim što je postignuto u federaciji zato što institucije vlasti na svim nivoima, pa i na nivou županija i općina, nisu odradile posao koji je predviđen strategijom. Federalno ministarstvo za rad i socijalnu politiku je prije 2 godine iniciralo jedan ozbiljan program koji ima za cilj da ojača organizaciju osoba s invaliditetom na terenu kako bi one bile sposobne da u pregovorima sa institucijama vlasti znaju na adekvatan način prezentirati svoje probleme, da se znaju koristiti dokumentima i međunarodnim i domaćim i da na neki način znaju kako prepoznati problem, kako problem obrazložiti i kako se nositi s tim problemima u razgovorima sa institucijama vlasti. Danas smo probali da pokušamo definisati, prije svega da utvrdimo šta je to ovdje urađeno u prošlom periodu, makar su ovdje već udruge prilično aktivne, kako je sad trenutno stanje, gdje je sa implementacijom lokalnog akcijnog plana, gdje se stiglo i šta mislimo raditi u narednom periodu, ali šta ćemo raditi i u oblasti kreiranja nove strategije, jer Konvencija o pravima osoba s invaliditetom je dokument koji se treba implementirati na području cijele Bosne i Hercegovine. To je Bosna i Hercegovina prihvatila ratifikacijom i mi sve činimo da ojačamo udruge, da mogu da stvarno te alate koriste na način koji će obezbijediti da institucije vlasti od općine pa do nivoa države u stvari prepoznaju i svoj interes
da to treba implementirati, jer sve ono što mi radimo u okviru osoba s invaliditetom je u stvari interes države, jer izvorno država je odgovorna za stanje u kome se nalaze njeni građani i za stanje u kojoj se nalaze osobe s invaliditetom, jer i osobe s invaliditetom imaju pravo i da se školuju, i da se zapošljavaju, i da idu u pozorište, i da imaju socijalnu sigurnost, samo moramo naći mehanizme kako to najefikasnije ostvariti. Kada ste spomenuli udruge iz Županije Zapadno-Hercegovačke, odnosno ovdašnju koaliciju tih udruga, koliko ste zadovoljni s njihovim radom? Pa ja danas sam čuo ovdje od udruga koje su i nedavno formirane, u stvari postoji veliki entuzijazam i to je najvažnije. Postoje ovdje ljudi, postoje problemi, mi trebamo stvoriti sad određeno učešće tih organizacija i njihovih članova u tom procesu i dobiti snagu koja će biti takva da institucije vlasti ne mogu izbjeći da rješavaju probleme sa kojima se mi svakodnevno susrećemo. Ja sam optimista i evo, više sugovornika ovdje, učesnika na ovom skupu, je izrazilo ili pokazalo interes da se educira, da nauči koriste alate i mi ćemo u našem programu planirati i nekoliko edukacije i na ovoj županiji da se jedan broj ljudi iz organizacije osoba s invaliditetom osposobi da može ravnopravno pregovarati, zagovarati sa institucijama vlasti da se neka pitanja riješi. Još što se tiče samog ministarstva rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine, kako ste vi zadovoljni i ovim projektom i općenito što se tiče oblasti osoba s invaliditetom, odnosno posebnim potrebama? Da, ministarstvo je znači u suradnji sa osobama s invaliditetom i sa koalicijom osoba s invaliditetom, znači provodilo je strategiju za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom. Znači, stvoreno je tih 10 koalicija od 10 kantona i županija i ciljem da se, znači, ti problemi s invaliditetom, znači, dignu na veću razinu da oni mogu ostvariti sva svoja prava. Sad smo, možemo reći, zajedno sa koordinatorom, gospodinom Zukom, krenuli u jedan završni obilazak tih koalicija, znači, da vidimo gdje se stiglo, znači, što je ostvareno, što ostaje dalje, koji su problemi i tako dalje. I onaj, danas smo ovdje vidjeli da ova koalicija, znači, još nije usvojen lokalni akcijni plan na razini županije, ali nadaju se da će to uspjeti ostvariti. I znači, ova strategija polako isteče, vjerojatno će se praviti nova strategija pa da se, znači, vide aktivnosti koje će slijediti nakon završetka ove strategije i izrade nove, kako bi se prava invalida digla na jednu veću razinu. Evo, možda nam može sama gospođa Kosak reći kada možemo očekivati da će ovo što je Ljubo rekao sada, znači za koaliciju iz Županije Zapadno-Hercegovačke biti usvojeno. Kada će biti lokalni plan akcije u oblasti invalidnosti usvojen za ovu županiju, ja konkretno ne mogu, znači, reći točan datum. Mi kao, znači, koalicija zajedno sa članstvom nastojat ćemo, znači, uz dobru volju našu, uz dobru volju, znači, svih političkih aktera koji trebaju da sudjeluju da se to ostvari do kraja ove godine, jer ono, na one prepreke koje smo već nailazili, znači, uspjeli smo ih riješiti, tako se nadamo da ćemo i ovu prepreku uspjeti riješiti uz dobru volju, znači, našu volju, znači, političkih aktera u Mi vam svakako želimo puno sreće u svim tome, u vašem daljem radu, naravno i svima vama ostalim, gospodini Zuki, isto tako ljudima iz ministarstva, jer bez te dobre volje sa svih strana, ono što se kaže, i ne može se napraviti neki pomak, a isto tako ovom prilikom bi sugerirali svim političkim, znači, faktorima u ovoj zemlji, svim političkim institucijama, da zbilja nema potrebe preko određenih udruga ovakve vrste i koalicija udruga, da se neka unutar politička, znači, pitanja između njih prebijaju, jer sve ove udruge su na neki način, ne na neki način, nego bi to tako trebalo i biti, a politične. Evo, hvala vam još jednom. Hvala vam.